U Ljubljani je otvorena izložba svjetski poznatog fotografa Jadrana Lazića. Prvog ponedjeljka u srpnju stiže Trenutak sreće s Marijom Vidović. Damir Kedžo ima novi singl i spot Moje srce je. Ove nedjelje u Dalibor Petko Show stižu Gentlemani i Lepa Lukić. Elio Pisak predstavlja spot za pjesmu Sto života još da imam ja. U predivnom ambijentu ljubljanskog grada i pod vodstvom cijenjene galeristice Barbare Čeferin otvorena je dosad najspektakularnija izložba poznatog splitskog fotografa s hollywoodskom adresom Jadrana Lazića. Veliki je uspjeh ovdje bio i prostor je fantastičan. Barbara Čeferin je to sjajno posložila. Otvaranje je bilo spektakularno i izložba će tu biti 2 mjeseca do 3.9. Tako da bit će ovaj najposjećeniji turistički objekat u Sloveniji. Ispred njegove kamere našla su se brojna popularna lica, od svjetskih državnika i političara preko književnika i sportaša do glumaca i glazbenika. Najdraže serije fotografija su mu otkriva one koje je radio s Jodie Foster i Davidom Bowiem. Tajne nema, treba samo ići prema tome šta želiš da napraviš, a sve detalje i sve ostale dogodovštine ima po poglavljima u mojoj knjizi Jadran Lazić 50 godina fotografije. Plodna pola desetljeća duga karijera urodila je izdavanje monografije Jadran Lazić fotograf, koje u sebi krije zanimljiv predgovor poznatog glumca. Stallone je napravio predgovor u prvoj knjizi u kojem je rekao da nije mogao odoliti mome šarmu i da nije ima izbora nego da mi pozira. Knjigu objavljenu prije 2 godine prati putujuća izložba 50 godina fotografije. Do sada je uz veliki interes javnosti postavljena u Zagrebu, Sarajevu, Dubrovniku, Splitu, Šibeniku, Hvaru, Visu, Beogradu i sada ponovno u Ljubljani. Podršku su mu dala mnoga poznata lica, a dio svojeg glazbenog umijeća na otvorenju izložbe dale su 2 dive. Neponovljiva Tereza Kesovija i sopranistica Marija Vidović. Meni je jako lijepo bilo što je dvorana bila dupkom puna i da su svi bili toliko radosni i veseli s našim izborom repertoara i s našim pjesmama. I jako se od srca zahvaljujem na pozivu za što sam imala priliku pjevati za ovu divnu publiku. Ja sam jako zahvalan i jako sam sretan što je došla Marija Vidović i Tereza Kesovija koja je na jednoj od fotografija iz 1971. godine, metar i pol za dva, a Marija Vidović će biti sigurno u novom izdanju knjige. Do novog izdanja knjige svakako se vrijedi upoznati s aktualnom, koja pruža svjedočanstvo sudionika zlatnih vremena fotografije. Čovjek koji je upoznao mnoge svjetske uglednike, političke lidere i zvijezde iz svijeta zabave i showbiza, te ovjekovječio neke od prijelomnih globalnih zbivanja u posljednjih 50 godina. Novi Trenutak sreće večernji glazbeni talk show sopranistice Marije Vidović stiže na male ekrane prvog ponedjeljka u srpnju. Trenutak sreće ovaj put ide u pozdrav ljetu. Napravili smo jedan prekrasan program koji je onako ležeran, radostan i s posebnim gostima koji će možda reći neke stvari koje do sad u medijima i nismo čuli. Osim zanimljivih detalja iz života Marijinih gostiju, Novi Trenutak sreće donosi vrhunske klasične skladbe i hitove popularne glazbe. Yeah.
imamo čak i našeg Ivana Jarneca koji je s Plesa sa zvijezdama došao u emisiju i tu smo pripremili neka iznenađenja. Zaplešite, zapjevajte ili se samo upustite u šalicu čaja ili kave u CMC televiziju i trenutak sreće. Dragi gledatelji CMC-a, ja sam Marija Vidović i ovim putem vas pozivam da zajedno pogledamo emisiju Trenutak sreće u ponedjeljak u 22 sata. Nakon velikog uspjeha pjesme Zbog tvojih pogleda, Damir Kedžo je snimio novi ljetni hit i spot Moje srce je. Riječ je o prvoj zajedničkoj suradnji koju potpisuju talentirani trojac. Autor glazbe i frontman grupe Leteći odred Denis Dumančić, tekstopisac Faruk Buljubašić Fajo, dok je za aranžman i glazbu produkcije zaslužan Bojan Šalamon Šala. Moje srce je samo tvoje. Single prati vizualno zadivljujući glazbeni spot koji gledatelje prenosi na slikovite ulice starih kamenih gradića, od očaravajuće opatijske rivijere do najmanjeg grada na svijetu Huma, te spaja vizualni koncept talijanskog temperamenta s Damirovim emotivnim vokalom, stavljajući ljubavnu priču u prvi plan. Zarobljenu pokušaju ljubavi što kratko traju, dok te nisam upoznao ja. Pjesma Moje srce je ne služi samo kao potvrda iznimnih vokalnih sposobnosti Damira Kedže, već i kao ulaznica u zadivljujući svijet ljubavi i jednostavnosti života. Tugu odnijela, radost donijela i sve boje koje prava ljubav zna. Moje srce je samo tvoje. Čaša razbio, jer mi srce ne može, jedina bez tebe. Ove nedjelje Dalibor Petko Show posjetili su džentlmeni i svojom energijom pridonijeli uvijek pozitivnoj atmosferi. Otkrivaju nam kako ih očekuje ljeto prepuno koncerata, ali kako uskoro stiže i novi album. Novi album autorski. Novi singl koji će se naći na albumu Obrada koji smo najavili također za ovu godinu i još po meni jedan od velikih ciljeva za ovu godinu završiti taj album Obrada koji već dugo najavljujemo jer stvarno s nestrpljenjem ga i ja sam očekujem, a vjerujem i svi oni naši koji nas prate jedva čekaju čuti što smo mi to spremili za njih. Hey, nema te, svu noć plakala, tebe čekala sam. Nakon džentlmena u goste dolazi kraljica narodne glazbe Lepa Lukić, koja će nam između ostalog predstaviti i reizdanje svog legendarnog albuma Vatra. Kad su izdali, onda se vratilo sjećanje 85. godine. Perica Simonović, je li tako? On je ovaj radio orkestar. On je radio aranžmane i pesme i razni ljudi su pisali. Nije sve jedan pisao. Nekoliko kompozitora je pisalo pesme, tako da vratilo mi se sjećanje lepo. Ove nedjelje u 15 sati ne propustite Dalibor Petko Show. Mi smo džentlmeni i gledajte nas ove nedjelje u Dalibor Petko Show. Ja sam Lepa Lukić, gledamo se u nedjelju na televiziji CMC.
zime, topla ljeta, na te čekam ja. Nevjesta da budeš majci što me rodila, rodila me, čuvala me, za te spremala, da bi mene pred oltarom tebi predala. Čežnja prati, želja jedina, da uz mene duša tvoja sretna procvjeta, da uz mene duša tvoja sretna procvjeta. Pristaje, udajem se dušo za tebe.